ali Vojna nije dala različan ishod, različni timovi. Evo kako ga opišeš ovaj natprevar? Pa na početku je bilo vrlo zanimljivo. Obe ekipe su počele dobro. Mi smo se dobro nosili sa pritiskom u ove super publike. Stvarno imaju odlične navijače. Ali i držali smo se. Kao što se reka dobro smo počeli. Igrali smo lijep rukomet prvo poluvrijeme. Drugo poluvrijeme, ne znam što se dogodilo, izgubili smo vjerojatno koncentraciju. Ovaj mladi golman iz Alžira što je došao, dobro je branio, nismo bili upoznati sa njim, možda je to malo doprinijelo ovakvom rezultatu. Očekivali smo da se možemo boriti s Vardarom, to smo pokazali, to nam se događa, pokažemo 40 minuta, ali nismo 60 minuta. I to moramo promijeniti da ostvarimo više bodova u ovoj grupi. Koja je Celta na Meškov ova sezona? Pa imamo ciljeve koje smo zacrtali na početku sezone, to je sigurno osvajanje bjeloruskog prvenstva i prolazak ove grupe, što nikako nije lako jer ima puno utakmica, ali moramo nastaviti boriti se da bi ostvarili taj cilj. Zaminuvaš na kraju sezona ta Bundesliga, koliko to znači za tvoja ta karijera? Pa sada sam u Meškovu i želim odraditi to do kraja, ostvariti te ciljeve i moj cijeli fokus je na Meškovu i to je to.